Lijepi pozdrav svima. Naslov ove lekcije je Kosa crta kao razlomačka crta i ovdje vam zapravo samo želim skrenuti pažnju na to da umjesto vodoravne razlomačke crte možemo pisati kosu crtu. Naprimjer, umjesto dvije trećine koje uobičajeno pišemo u ovom obliku, možemo pisati 2 pa kosa crta 3. Kao što ovaj gornji razlomak možemo čitati 2/3 ili 2/3, tako i ovaj donji također možemo čitati i kao 2/3 i kao 2/3, no možda je malo uobičajenije čitati pomoću riječi kroz kad se piše ova kosa crta. Znači češće ćete čuti 2/3. Značenje od tog dvoje je isto. Znači u oba slučaja, na primjer 2/3 pice izgledaju ovako i one se mogu zapisati bilo u gornjem, bilo u donjem obliku. U nastavi matematike mi najčešće koristimo ovaj gornji zapis pomoću vodoravne crte, međutim u dnevnim novinama, časopisima i slično češće ćete naći ovaj zapis pomoću kose crte. Zadaci koje trebate napraviti za vježbu su ovi, pa predlažem da zaustavite video, riješite ih na papir, a onda pokrenite video da provjerite svoje rješenja. Zaustavite video sad. I evo nam rješenja. Ovo su rješenja prvog i drugog zadatka. Znači razlomak 5/9 pomoću kose crte zapisujemo ovako i obrnuto. Ono što je pomoću kose crte zapisano ovdje kao 7/8, to je isto što i 7/8. Rješenje trećeg zadatka, ovo čitamo 3/4 ili 3/4, a 1/2 kruga, evo, izgleda ovako. Lijepi pozdrav svima!